Dobro vam večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmatina. Naš gost večeras je predsjednik Vatrogasne zajednice Zadarske županije, gospodin Željko Šoša. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svima vašim gledateljima. Hvala lijepo, evo mogla bi još nabrajati, vi ste i potpredsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice, ujedno ste i zapovjednik javne vatrogasne postrojbe grada Zadra. Puno odgovornosti, puno toga, bliži se još jedna protupožarna sezona. Možda najbolje da krenemo s vrijednom opremom s kojom ste se nedavno pohvalili, koju ste dobili, da čujemo o čemu se radi. Hvala evo na pitanju. Najprije da odgovorim, ja sam profesionalno u javnoj vatrogasnoj postrojbi, sve ove druge funkcije su mi volonterske. Dakle, pred desetak dana dobili smo opremu vrijednu nekih gotovo 2 milijuna, 1,5 milijuna kuna. To su brane za onečišćenje na vodama, na morima, na rijekama, jezerima. Zajedno sa vitlom koji će se ugraditi na županijski brod koji je sada u ciklonu, koristi ga i radi s njim ciklon Zadar. Isto tako ima i apsorbirajućih brana, dakle to su brana koja se nekakva mrlja, ulja, raznih goriva i tako dalje koje bi se eventualno prolile po moru zagrade, ali isto tako imamo i apsorbirajuće brane koje to upijaju u sebe, kao i skimere za to skupljanje. Dakle, u slučaju bilo kakve ekološke katastrofe ili nekakve ekološke zagađenosti, možemo puno doprinijeti tome, dakle, kad se to već dogodi, šteta je već napravljena, ali smo mi ti koji možemo spasiti da ne dođe do veće katastrofe. Dobro, kad je u pitanju nautički turizam posebno, to je sigurno jako važno. Apsolutno, pa mi smo turistička zemlja, posebno gledam da stranci kad biraju destinacije, jako im je bitno sigurnosni aspekt, dakle u tom dijelu i što se tiče broda vatrogasnih imamo i za gašenje, isto tako za spašavanje na moru, ali isto sada s ovim puno smo jači i to je dobro i za turista i naše ljude koji žive i na obali i uz obalu, isto tako naše vrijedne otočane, ne samo da je kad je na moru, možemo im pomoći i u gašenju na kopnu jer imamo taj brod, a i ova dva druga broda kojima se koristimo i to je jako, jako korisno za njih. Znači, jednostavno građani se moraju osjećati sigurni. Dobro. Nažalost, često je bilo dosta govora o onečišćenjima Zrmanje. Koliko možete intervenirati u takvim situacijama? S ovim, naravno, bilo bi bolje spriječiti uzroke, ali evo, moramo razgovarati o posljedicama. Pa, tako je, trebalo bi spriječiti uzroke, ali o posljedicama. Tamo imamo kameru kao što imamo i u salima i mi u operativnom županijskom vatrogasnom operativnom centru možemo čitati i vidjeti kad dođe do zagađenja. Nažalost, oni su dosta daleko i teško da bi se s ovim brodom moglo, ali se može i tamo priručnim nekakvim sredstvima uvijek pomoći. I kad je zadnji put bilo sa drugim brodovima i sa ovom opremom, može se uvijek djelovati i može se pomoći. Dobro, bolje nego prije. Apsolutno. Dobro, ono što je ovih dana jako aktualno, to su, nažalost, priče o potencijalnoj nuklearnoj opasnosti. Tu je bilo dosta informacija i dezinformacija. Kada su u pitanju vatrogasci, što vi možete reći? Ne daj Bože da tako nešto se dogodi i da nam zatrebaju uopće takve informacije, ali evo. Pa evo, mi radimo u okviru stožera, kako županije, tako je svaka jedinica lokalne samouprave ima svoj stožer u kojoj su uključeni i vatrogasci. I ne da Bog, nadamo se da neće nikada trebati, ali evo, to je ono što možemo putem i medije izvještavati građane o prvo onom prije nego bi se uopće nešto tako dogodilo, ako dođe do opasnosti, da se pogledaju sva skloništa, isto tako one osnovne stvari, potrepštine koje bi trebalo staviti u skloništa od pitke vode, koje bi trebali biti zatvorene u bocama, nekakve hrane koja se ne kvari, do nekakve odjeće, papir, ovih maramica, vlažnih tablete, posebno za kronične bolesnike itd. U slučaju da dođe, ne da Bog, do toga, da se mogu, znate što ljudi trebaju raditi. Ta skloništa koja bi trebali ući, to su oni koji su najbliže njihovim kućama, njihovim školama, njihovim radnim mjestima itd. Ali ako se čovjek tu ne nalazi, da uđe što dublje u nekakvu prostoriju, da nije blizu prozora, što više zidova, što više, da ima što više barijera, da tako kažem. Isto tako, ako dođe, ne da Bog, do eksplozije, desetak minuta čovjek ima vremena da dođe do skloništa prije nego dođe, počne padati radioaktivna prašina. Znači, tih desetak minuta je vrijeme od momenta kad bi se sklonio onaj prvi udar do traži svoje, da tako kažem, svoje sklonište.
Naravno da bi robu trebao sa sebe kompletno skinuti. Ja, dobro se isprati ako je mogućnost takva da ako ima vode opće, trebalo bi se maramicama izbrisati, ne dirati oči, ne dodirati usta i nos. I to je ono što bi trebalo u tim momentima raditi. Dalje će se dobivati sve uputstva. Ja se nadam da će razum prevladati i da neće do toga doći. Dobro, najkraća uloga vatrogasaca u ovoj priči? Teško je to reći i ne da Bog da trebamo da budemo imali iskustvo u tome. Evo što reći sada. Dakle, dobro. To se jednom dogodilo i nadamo se da se više nikad neće dogoditi, bar ne za našeg života, da tako kažemo. Dobro, vratimo se ovim, aj tako reći, mirnodopskim temama koje su dio naše svakodnevice. Nedavno je donesen novi zakon o vatrogastvu. Ako se ne varam, što on donosi, koje su promjene, koji su ključni naglasci? Vi ste to sigurno sve vrlo dobro iščitali. Na kraju krajeva, evo i promjena je da takav jedan zakon ne predlaže više Ministarstvo unutarnjih poslova, već vatrogasna zajednica, odnosno baš struka, što je vrlo bitno, pa da čujemo što je novo. Pa evo, nakon 100 godina vatrogasci su ponovo dobili svoju kućicu, da tako kažem, na čelu koje je Središnji državni ured, Hrvatska vatrogasna zajednica. Glavni vatrogasni zapovjednik je državni tajnik i on je direktno ispred premijera, dakle nema nijedno ministarstvo naslonjen direktno na Vladu Republike Hrvatske, odnosno na premijera. S druge strane, što smo dobili? Nekad je bio predlagač Ministarstva unutarnjih poslova, kako ste i sami rekli, i svaki naš prijedlog zakona, dok dođe tamo do njih, pa se oni vratu na Državnu upravu za zaštitu i spašavanje, koje je bilo nadležno tijelo također unutar Ministarstva unutarnjih poslova. I onda razne da tako kažem igre, jer nije struka odlučivala i nismo mogli promijeniti zakon. Isto tako kad bi bili pravilnici. Mi pravilnike do 2000. godine 90% smo imali iz 94. godine, jer jednostavno mi svaki prijedlog bi dala, zakon je prije govorio da prijedlog predlaže pravilnike predlaže Hrvatska vatrogasna zajednica, da ih donose ministar unutarnjih poslova. Mi bi predložili, on bi ih dobio, predao bi ih državnoj upravi i uvijek nekakva nesuglasje. Tako da nikako nismo mogli donositi pravilnike. Evo sad smo već 10 pravilnika donijeli, naravno da još 10 trebamo donijeti. I vidjeli smo da i u ovim zakonu ima dosta propusta, s obzirom da je bilo jedino moguće. Dakle, razni su interesi u vatrogastva. Nije isto dobrovoljno vatrogastvo, profesionalno vatrogastvo. Nije isto vatrogastvo u unutrašnjosti gdje su vatrogasci u biti. Jedan kroz vatrogasne domove se odvijao kompletan život, dakle kulturni, športski i ini život se odvijao. I oni nisu razmišljali o intervencijama, o svemu tome, nego jedno druženje i to je na takav način formirano. Dakle, uvažavajući, oni odrađuju svoj dio posla, ali nemaju ovakvih potreba kao što ih imamo mi na priobalju i onda su različite i interesi. Tako da smo, evo, u ovom momentu napravili jedan dobar iskorak. Dakle, inspektor za vatrogastvo je sada pod glavnim vatrogasnim zapovjednikom. On ga može poslati u svaku javnu vatrogasnu postrojbu, u svako dobrovoljno vatrogasno društvo, u svaku općinu. A prije, jednostavno, mi smo bili u nekakvom sukobu i jednostavno, kad bi mi tražili nešto, ove bi kontra napravili, tako dalje i tako dalje. Evo, puno je bolje. Ono što smo tražili i što smo mislili kad smo dobili, s obzirom da je vatrogastvo preusitnjeno, dakle svaka jedinica lokalne samouprave mora imati svoju vatrozaštitu. Htjeli smo županijski ustroj, to nismo uspjeli. Dakle, ni sami vatrogasci iz unutrašnjosti nisu bili za to, ali kako je sada u buduće Hrvatska vatrogasna zajednica, odnosno glavni vatrogasni zapovjednik predlagač, u nekako dogledno vrijeme kad se još vidi koje potrebe ima, mislim da će se i to moći primijeniti. Dobro, ajmo vidjeti ko zapravo može biti vatrogasac i ima li ih dovoljno? Pa vatrogasaca kad je mirno, da ih ima puno. Kad imamo velike požare, kao što smo imali 2017. ovdje, vidjeli ste kad smo mi recimo po jednoj orkanskoj buri u 24 sata imali 31 ili 2 požara otvorenog prostora, onda ih je uvijek malo. Vatrogasac, dakle, za dobrovoljni i profesionalni, to su dvije različite stvari. Dobrovoljni vatrogasac može biti svaka punoljetna osoba koja položi tečaj, dakle ima predavanje 74 sata, to može kod nas u Zadru u vatrogasnoj postrojbi. I ima ispit, nakon 74 sata on postaje dobrovoljni vatrogasac i može bilo gdje raditi. Ako se želi profesionalno zaposliti, isto tako punoljetna osoba, uz naravno liječnički pregled koji je bio potreban i za dobrovoljnog, on mora ići i godinu dana na prekvalifikaciju. Dakle, sad je to škola Hrvatska vatrogasna zajednica koja ima u ovom momentu podružnicu u Zagrebu, Splitu, Rijeci, nešto se radi u Osijeku.
Evo, to su ta četiri centra u kojem se mogu školovati vatrogasci za profesionalnog vatrogasca. Ima li dovoljno profesionalnih vatrogasaca? Pa ima, s obzirom da je tu i u Splitu otvorena škola, jako puno, posebno sinova vatrogasaca, evo i sad ih je nekoliko mojih sinova u školi u vatrogastvu. Evo ima i završenih 10-15, jednostavno vatrogastvo je poziv i to kad čovjek zavoli, to je valjda po obiteljskoj tradiciji, to je obiteljska tradicija. Je li teško doći do posla po završenoj školi? Pa prije je bilo puno teže, sada je sve lakše i lakše zato što je, ne znam, prije 20 godina nije bilo posla u drugim strukama. Sad se i turizam i sve to podiglo i počelo je malo, živnili smo da tako kažem, Hrvatska je živnula, počelo je bolje, otvaraju se radna mjesta i sada recimo za, ne znam, kad raspišem natječaj za 5-6 radnih mjesta, imam 20 molbi. Nekad je to bilo i 60-70. Dobro, ali dobar dio se ljudi zaposlio umeđu vremenu. Kakvi su uvjeti? Jesu dobri uvjeti? Znamo da su vatrogasci izloženi jako teškim, zahtjevnim poslovima. Ne uvijek, ne svaki dan, ali jesu. Tako je. To je posao koji je dosta riskantan, dosta opasan, ali uvjeti. To znači uvjeti, čovjek danas ako ide samo zbog plaće, bolje da ne dolaze u vatrogastvo. Taj posao treba čovjek voliti. Mogu vam odmah reći da kad čovjek završi za vatrogasca, ako nema staža i tako dalje, da mu je plaća negdje, to jest primanja, jer ima subota, nedjelja, blagdan i tako, oko 5.500 do 6.000 kuna. To je ona najmanja plaća u vatrogastvu. Dobro, ok, dobro je znati. Što je s protupožarnim putevima? O tome isto dosta bilo govora, bili su brojni putevi zapušteni, ko uopće vodi računa o tome, idemo u susret još jednoj vatrogasnoj sezoni, što kažete? Pa evo ovako, Hrvatske šume su odgovorne za njihove područja. Međutim, mi imamo jako puno privatnih područja, a kod nas je imovinsko-pravno riješeno, nikako to vam je poznato i to su najveći problemi. Mi imamo na otocima, mi smo napravili posebno gdje je najkritičnije kroz na otoku Molatu, na otoku Ižu, na Ravi smo radili dosta. Ali to je veliki problem zbog, u biti mi održavamo postojeće puteve, a za ići probiti neki novi put, to je procedura koja bi trajala 10 godina, 15 posebno, što ja kažem, imamo naših otočana koji imaju dosta ljudi koji su u inozemstvu, dakle Amerika, Australija i tako dalje, a oni su vlasnici, jednostavno se ne smije preko njihovoga ići. Kako doskočiti onda tom problemu? Vrlo teško, vrlo teško. Postojeće putove održavati i to financira jedinice lokalne samouprave. Dakle, ona uplaćuje u vatrogasnoj zajednici, a mi financiramo dobrovoljna vatrogasna društva koje dole čiste i uređuju te puteve. Isto tako sva na kopnu, svaka jedinica lokalne samouprave bi trebala za privatne posjede, a za Hrvatske šume bi morale svoje urediti. Mada postoji zakon o zaštiti od požara koji i kaže da bi svaki korisnik, odnosno vlasnik određenog terena morao održavati tako da požarno ne ugrozi ni sebe ni susjede, međutim to još nismo došli na taj nivo. Da, gdje je na savjesti osobno i građana, tako teško je, to ide naprijed. Vatrogastvo se dosta i osuvremenilo, vi ste dobili neku skupocjenu opremu, nadzorne kamere, koliko su vam one pomogle i što sve pokrivaju? Pa evo, u suradnji sa Hrvatskim šumama dobili smo kamere, praktički pokrivaju 80% županije, gdje mi imamo, to bi trebalo biti u ljetnim mjesecima, 4 ljetna mjeseca po 2 djelatnika koji plaćaju Hrvatske šume. Međutim, evo ja sam u dogovoru s njima zaposlio jednoga, pa 8 mjeseci, tako da već sada 15.3. ćemo zaposliti četvoricu i oni će biti do 15.11. s obzirom da imamo u operativnom centru i naša dva djelatnika koji su stalno tu, onda nisam htio stvarati gužvu, nego sam rađe produžio tu sezonu. I dođe nam jako dobro, jer mi prvo primijetimo, drugo pratimo taj dim, znamo u kakvom se području radimo i puno puta vidimo, posebno prije dok je bilo još minirano u zadnju godinu, dvije dana, kažu da, evo da, hvala Bogu, nema mina više na području Zadarske županije. Ali znalo se, odmah se na kameri moglo pratiti, dakle kad se ne može prići požar, ali ga se može pratiti da ga se vidi koliko je velik, kakav će biti intenzitet kad iziđe van i tako. Tako da je jako korisno i dobro nam dođe. Isto tako, ono što je još bitnije, da se građani, odnosno oni koji su palili prije, boje paliti jer ih na našim nadzornim kamerama možu se vidjeti. Mi u suradnji s policijom možemo svakoga otkriti počinitelja. Dakle, prije bi ljudi palili,
i neka radu sada na poljima, evo u ovo vrijeme kad je rezidba, kad se uređuju ove poljoprivredne površine, tada su ljudi jednostavno znali zapaliti, zapali i otiđe kuće. Sada se ipak to primjećuje. Evo i sad pozivam sve žitelje koji rade u poljima, u svakom momentu sad je dozvoljeno paliti ako nije prejakao vjetar, s time da se javi na broj 193, palimo na tom i tom mjestu kako vatrogasci ne bi na poziv uzaludno dolazili. Isto tako kad završi s tim paljenjem da to prijavi i nema nikakvih problema. I mogu reći da imamo sada već na desetke i na stotine upita i takvih i onda se vatra drži pod kontrolom. Dok nije bilo tih kamera, pozivi su bili uzaludni s naše strane. Dobro, baš sam vas to htjela pitati što se tiče podmetnutih požara ili općenito požara. Brojke su u nekim trenucima zaista bile jako velike. Pa je bilo tih teorija o tome da ljudi namjerno pale kako bi dobili zemljište kako im odgovara ili ovo ili ono. Bili su razno razni razlozi, razno razne teze. Što vi kažete, evo, brojke su se, kažete, popravile od kad imate kamere, ali općenito, ko pali te požare? Jesu li to sve piromani? Što se tu događa? Pa gledajte, ja mislim da je vrlo mali broj ono da neko namjerno ide zapaliti, baš da sad izazovem požar. Ali evo, sami ste spomenuli, vjerojatno je bilo i toga da bi se lakše otkupilo. Vjerojatno je i toga bilo. Ne znam, pojedina naselja u kojima se približavaju vukovi, čagljevi, veprovi, a oni imaju stoku ili imaju poljoprivredna imanja koji, ne znam, veprovi unište, onda zapalu okolo da ih to, ako nema šume, nema ni tih životinja. Dakle, sve je to neslužbeno rekla, čula, kazala, ali vjerojatno ima i toga. U svakom slučaju, pitanje je što je namjeran požar. Namjeran je kad neko hoće izazvati požar, ali ako neko upali nekakav plot ili nekakvu travu ili nekakvu biljni otpad koji je zapalio i ne prejavi nikom i ostavi ga tako i izazove požar, moglo bi se i to staviti pod namjerni požar. Namjerno izazvan požar, znači zna da ne smije to napraviti, a ipak napravi. Dobro, što biste danas izdvojili kao najveći izazov za vatrogasce i vatrogastvo? Pa, svi ti požari otvorenog prostora su puno jednostavniji nego požar nekakvog zatvorenog požara, kad gori kuća, tvornica. Mi evo imamo Gaženicu, hvala Bogu, počela je raditi, već i sada se tamo imamo dosta zapaljivih tekućina, benzina, nafte, ložulja. I to je izazov vatrogasaca i tu treba biti puno, puno brži kod djelovanja, puno više znanja imati, puno više tehnike imati, jer kod takvih požara nema puno vremena, inače nema. Dakle, jedna kuća, ona se ne može ugasiti izvani. Čovjek da bi ugasio kuću koja gori unutra, on mora ući unutra. Dakle, može izvani tući 7 dana, nikad je neće ugasiti dok on ne uđe unutra. Onog momenta kad on ulazi u kuću, on ne zna ili unutra plin. Neko još ima i oružje u kući, neko ima još, ne znam, neko se na divlje uključio na struju, priključio na struju, a mi smo iskopčali osigurače, ali neko je na divlje priključio, ima svega. Tako da je puno, puno veća opasnost kad se ulazi u neku kuću. Evo, vidjeli ste i prošle godine onaj požar koji je bio na trgu. Na poluotoku, jako polotoku. Zahtjevno gašenje. Najzahtjevniji požar, evo ja sam 45 godina vatrogasac, ono je najzahtjevniji. Samo da vam kažem da su vatrogasci potrošili 82 boce izolacionih aparata. Što uopće učiniti u takvim situacijama, ne daj Bože, u budućnosti? Dakle, varoš, to je sve povezano, stare su zgrade, kuće, kako uopće tu kontrolirati to? To prije djelovati, nažalost, evo, mi smo tada se naišli na jedan problem, da su grede debele nekih 30 cm, od ozgoje, ne znam, pod, pa parket, laminat, već što je ko stavljao, od ispod su stavljali gipsane ploče, ne znam već, neko je stavljao izolaciju, stiropol, kamenu vunu, staklenu vunu i tako dalje. I mi jednostavno ugasimo gore i dole, ali on kroz te šupljine ulazi u drugi stan. I nisam mogao vjerovati da ondje u tih, ne znam, 10-15 stanova, 1-2 su naseljeni, sve je to prazno. Niko ne živi u njima, što je još otežavajuće, jer nema ko dojaviti, nemamo ključ, moramo provaliti vrata, ući u nečiji stan da... Vrlo teško je, to su teški, zahtjevni požari gdje smo mi razbijali zidovi kako bi gredu unutra zaustavili, ne možemo gredu. Čak smo znali, pilali grede i na nosače postavljali da ta greda stoji na nosačima kako ne bi prenila požare.
na drugu stranu. Možemo li govoriti o bilo kakvoj vrsti prevencije kada su ovakve situacije u pitanju? Ono što je najbitnije, što prije kad se uoči taj požar, to mi nikako nije jasno kako je on tako kasno dojava stigla, jer je već kad smo naši vatrogasci došli, a došli su, kako kažu građane, ja imamo i snimljene negdje za 2-3 minuta, već je izbijalo na prozorima, što znači da je unutra već dosta toga gorilo i dimilo, da kasno je dojava stigla. Dobro, evo u vezi dojava bilo bi zanimljivo još nešto pojasniti. Kada dobivate dojave? Dobijete li vi sad 100 dojava, građani vide, neko je mjesto vidljivo i sad svi zovu odjednom, neko misli možda je već neko zvao, možda niko neće. Gdje je tu jedna realna sredina? Što se tu dogodi kad najbolje dođe do najgore? Najbolje je zvati, mi imamo uvijek 2 dežurna operativna, u takvim okolnostima i povećamo. 3 telefona ima 193 i oni će, uvijek će se neko javiti. U pravilu se neko javlja, ako baš zovu 100 istovremeno, ako je zauzeto, znači da se javlja da je neko vidio. Znači, molim građane, čim primijetu nešto, odmah zovite 193 i vatrogasci će izići. Dobro, koliko su građani općenito savjesni, disciplinirani kada su u pitanju ovakve situacije? Pa mogu reći da su dosta. Ovo je stvar koja se dogodi jednom, ali rijetko. Evo, recimo, naš poluotok je takav kakav je. Dakle, on je napravljen, posebno onaj dio, u 14. stoljeću. Znate kakve su te grede koje 7 stoljeća se suše? To je isto kao benzin, kao barut. Znači, stvar je u tome da mi to moramo brzo djelovati, ali stvar je u tome da se i ljudi boju tamo nešto. Čim nešto primijete, oni odmah zovu. Svačate, baš zbog toga je, jer kad bi se kao i otoci naši, evo, kad bi mi na otocima imali broj požara kao što imamo na kopnu, sigurno bi veliki, veliki dio otoka izgorio. Ali oni se boju jer znaju da su im vatrogasci daleko. Imamo mi dobrovoljna vatrogasna društva na nekim otocima, ali ipak je to razlika dok dođu profesionalci i tako dalje. Oni se toga boju i oni se jednostavno vatre boju i sami su najbolja preventiva i na preventivi radu, a isto tako pazu da neko ne zapali. I nema ni vode, tako da moraju... Nema ni vode, oni su jako... Kad vidu da nekakav stranac hoće upaliti gradele, cijelo selo se digne i napada ga. Evo, prirodna selekcija. Prirodna selekcija. Evo još za kraj, bilo bi zanimljivo čuti imali među vatrogascima žena? Pa mi u profesionalnoj postrojbi u Zadru nemamo. U dobrovoljnim društvima imamo, a u profesionalcima za sada nemamo. Dakle, jednom smo imali jednu zamolbu i ta još nije bila ni završila školu, nije prošla ni na testu. Ima ih u unutrašnjosti, ih ima dosta, mi ih u dobrovoljnim vatrogasnim društvima, evo imamo i dobrovoljno vatrogasno društvo Zadar i tu ih imamo, evo i ovi koji radu na kameru, to su žene koje su u DVD-u, jedna je u DVD-u Zadra, jedna cura je u DVD-u Iž i one radu na ovim kamerama. Dobro, evo u samom smo završnici, samo još zanima je li dobar odaziv u dobrovoljna vatrogasna društva? Pa je, dobar je odaziv, iako kažem, nije kod nas dobrovoljstvo ono što je unutrašnjost. Oni imaju takmičenja, oni imaju kampove, oni imaju sve to, a mi to, nažalost, nemamo se vremena i mogućnosti tome posvetiti jer imamo puno obaveza oko gašenja, oko spašavanja ljudi i njihove imovine. Ja se nadam da ćete imati što manje obaveza u predstojećoj vatrogasnoj sezoni. Hvala vam lijepa što ste bili naš gost, pa do iduće prilike svako dobro i što manje požara. Hvala i vama. Naš je gost bio gospodin Željko Šoša, predsjednik Vatrogasne zajednice Zadarske županije. Hvala vam na pozornosti i do idućeg utorka. Svako dobro i ugodno vam večer.